Dobro došli na kanal Ljubav iz kuhinje. Danas ću vam pokazati kako pripremam faširane šnicle, pa toplo preporučujem da ostanete sa mnom do kraja videa. Prvi korak je priprema začina. Jednom jajetu dodajte začine po želji. Ja sam koristila peršun, origano, mješavinu začina, sol, biber, češnjak u granulama, crvenu papriku i keri začin. Izmiješajte i ostavite do upotrebe. Pripremite pola kilograma mljevenog junećeg mesa i dodajte 1 glavicu crvenog luka. Potrebno je sjediniti meso i luk. Zatim dodajte pripremljene začine i sjedinite smjesu. U opisu videa također možete pronaći sve potrebne sastojke. I za kraj dodajem 50 grama prezle. Ostaviti u hladnjak najmanje 2 sata. Oblikujte meso po želji. Ja sam koristila poklopce koji se inače koriste za ringlu. Ukoliko pravite na ovaj način, uvijek koristite papir za pečenje. U nastavku pogledajte kako dobiti savršen oblik šnicli. U komentar mi napišite iz koje države me pratite, lijepo je znati da se gledamo u čitavom svijetu. Ponavljam postupak i na kraju sam dobila 4 velike šnicle. Pecite ih u tavi, rerni ili pizza tavi kao što sam to ja učinila. Šnicle pripremljene na ovaj način ne mijenjaju oblik i jako su ukusne. I za kraj servirajte uz priloge po želji. Nadam se da vam se ovaj postupak kao i recept dopao. Ukoliko jeste, besplatno se pretplatite na kanal kako bi bili obavješteni o svakom sljedećem receptu. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!